Najavljivana duga, sumorna, teška i sve siromašnija jesen stigla je kalendarski. Četiri sindikata Matice hrvatskih sindikata, odnosno tri sindikata obrazovne vertikale i medicinske sestre i tehničari, vladi najavljuju početak perioda otpore, borbe, rata zbog otkazivanja temeljnog kolektivnog ugovora za javne službe. A period socijalnih nemira trajaće dok god vlada učiteljima i nastavnicima ne vrati oteto, prijete se sindikati. Do kraja rujna kreću tužbe zbog ukidanja dodataka koeficijentima od 3, 5, 7 i 9%. I tu smo podijeljeni. Jedni će reći barem rade, jer tko će vratiti oteto vojsci nezaposlenih? Naime, stopa registrirane nezaposlenosti u Hrvatskoj je za kolovoz ove godine iznosila 17,5%, objavio je Državni zavod za statistiku. Na godišnjoj razini pak, u odnosu na kolovoz prošle godine, stopa registrirane nezaposlenosti za osmo je ovogodišnji mjesec veća za 0,8 postotnih bodova. Krajem kolovoza u evidenciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje registrirane su 301.583 nezaposlene osobe. Usporedbi sa srpnjem, broj nezaposlenih povećao se za 1,0% ili 2.893 osobe, a na godišnjoj razini, u odnosu na kolovoz prošle godine, broj nezaposlenih veći je za 5,7% ili za 16.238 osoba. Ako tomu pribrojimo i novu vojsku od 20.000 iz javnih i državnih službi koju je najavio ministar Linić, izlazak iz krize teško je očekivati čak i u najpesimističnijoj varijanti koja govori o 2015. godini. No, kako radi vlastite mentalne higijene vrijedi misliti pozitivno, nadajmo se da do toga neće doći, barem dok se vladajući ne dogovore, jer njihove izjave svjedoče samo o tomu da plana nema. Ili je pomno smišljen, pa se puštaju probni balončići. Bolje i niže plaće o kojima smo govorili nego otkaze. Ili teško da će i najbolji analitičar posložiti priču kad, kao što smo rekli, ministar Linić najavljuje 20.000 otkaza u javnim službama. Nakon toga Radimir Čačić objasni da je riječ o prirodnom i normalnom odlasku ljudi u mirovinu redovno i prijevremenu. Siniša Hajdaš Dončić mrtvo hladno kaže da će u njegovu sektoru otpustiti 16.000 ljudi. Znači li to već 36.000? Nitko pojma nema. E onda opet ministar Linić izjavi kako nema prijevremene mirovine. I evo ti igrokaza i zabave. A kako nam ne bi bilo dosadno, tu je i još uvijek najjača oporbena stranka koja se ne prestaje baviti sobom. Pa tako i kad ih peru sa saborske govornice, zabavljeni svojim mislima, reagiraju tek drugi dan. Mlako i neuvjerljivo. I već sljedećeg dana, eto nove zabave. Bivša premijerka Jadranka Kosor ide pa ne ide u Rim. Ponovno uvrijeđeno pušta suze zbog broševa. A odakle joj i kako ih je nabavljala i zašto ih nije prijavljivala povjerenstvu za sprječavanje sukoba interesa, sada je valjda nevažno. Ipak, bez namjere da budemo pretenciozni, mnogi bi mogli iščitati ovu snažnu poruku. Karamarka je primila u stranku, kao što je i Sanader njoj ostavio stranku. Ima pravde. A pravda će vjerojatno stići i sve one koji čine sve po zakonu, ali ne žele biti štupidi pa ne iskoristiti te iste zakonske mogućnosti. Koga još briga za moral? Uostalom, ta kategorija brzo padne u zaborav kad na kazališnim daskama publiku zabave Pipi, Njonjo i Šuki. U sklopu obilježavanja tjedna cjeloživotnog učenja, što se na razini države provodi pod motom Nikad nije kasno za učenje, u prostorima Narodnog učilišta Rijeka održan je sajam cjeloživotnog učenja. 30 izlagača čekalo je na prve posjetitelje, ljude željne informacija o tome kako i gdje steći dodatna znanja i vještine kojima bi bolje konkurirali na tržištu rada, bilo da su nezaposleni ili zaposleni. Međutim, zainteresiranih na kapaljku.
znanje baš i nije na cijeni. Pa se stoga ipak možemo zapitati je li to razlog što su prethodno navedeni i njima slični mogli postati glavni glumci. A jesen je u naš grad, osim problema, donijela i boje. I to ne samo one pastelne jesenske. Tradicionalna cvjetna manifestacija, sedma po redu jesenja Florijana, koja se održava na mostu preko Riječine, prilagodila se budžetima stanovnika. Pa su izlagači na Florijani popularnim cijenama pomogli da se svaki zaljubljenik u cvijeće odšeta s nekim cvjetkom i bar na trenutak zaboravi na koji stotinjak metara dalje, na riječkoj tržnici, nekadašnje uživanje u plodovima koje nude i vrevi, nemaju mogućnosti napuniti svoje vrećice. A vrećice, one plastične koje stvaraju smeće, koje zono mentalno, užasno smeta ovaj kraj, točnije njegovo zbrinjavanje, ne silazi s top liste problema našega kraja. Kad tomu pribrojimo i mogućnost ekološke opasnosti s Plomina, pa zagađenje u Kostreni, čini se da živimo na temperanoj bombi. Kako se u svijetu rješava pitanje otpada, napuhuju li mediju priču ili ipak imamo ozbiljnih problema, razgovaramo s profesorom doktorom Zmagoslavom Prelecom, voditeljem katedre za procesno energetsko strojarstvo i zaštitu okoliša Tehničkog fakulteta Sveučilišta u Rijeci. Profesore Prelec, kako se pitanje komunalnog otpada rješava na zdravstveno i okolišno prihvatljiv način? Da, problem komunalnog otpada postaje sve veći problem današnjice. To je sve veći problem koji je danas pred čovječanstvom i zapravo sve više financijskih sredstava zahtijeva. Pa nekako je uvriježeno da jedan optimalan sustav gospodarenja otpadom se temelji na principu takozvanog IVO. To je jedna riječ koja zapravo proizlazi iz prvih slova aktivnosti koje trebaju na optimalan način riješiti problem gospodarenja otpada. I IVO i kao izbjegavanje otpada, V kao vrednovanje otpada, a O, IVO, dakle zadnje slovo u toj riječi, kao obrada, odnosno odlaganje. I tim redoslijedom treba ići prioritet rješavanja otpadom. Izbjegavati otpad zapravo to je prva i najbitnija stvar koja je u većini slučajeva najjeftinija i daje najbolje rezultate. Dakle, najbolji je otpad onoga kojega nema. I on ne stvara nikakve probleme, jasno, to je ovako slikovito rečeno. Međutim, za to je potreban cjelokupni sustav da do toga dovede, dakle sustav obrazovanja, zapravo sustav naobrazbe, da se s tim počne već od malih nogu u vrtićima djeca upućivati kako raditi sa otpadom da se izbjegne ta velika količina otpada koja se inače danas generira. Računa se da se u prosjeku negdje 300 do 500 kg otpada po stanovniku i po godini generira. Pa onda možete zamisliti kolike su to količine otpada. Primjerice? Pa djecu u vrtićima treba educirati da se na jedan racionalan način ponašaju prema otpadu, dakle da znaju kako razvrstavati, da se ponašaju disciplinirano i kod stvaranja tog otpada, a i kod odlaganja otpada, one kante za otpad. Dakle, to je vrlo bitna stvar. I jasno, i ne samo djecu u vrtiću, nego i kasnije. Pa i odrasle bi trebalo malo više educirati o tom problemu, više nego što je to danas slučaj. Dakle, to je ova prva aktivnost, dakle, izbjegavanje. Druga aktivnost koja treba biti poštivana i koja daje rezultate je vrednovanje otpada. Otpad u sebi sadrži mnoge proizvode, materijale koji se daju ponovo iskoristiti. Dakle, ako već hoćemo nabrajati, u prvom redu je tu papir, velika količina papira. Cirka 30% u otpadu čini papir, karton, ambalaža, dakle posljedica standarda našega koji je svaki dan sve veći. Dakle, to je jedan materijal koji strane zemlje jako puno
puno koriste u recikliranju. Recimo, poznato je podatak da Danska sava sekundarni papir i karton za ambalažu zapravo proizvodi iz recikliranog papira. Još jedan konkretan i zanimljiv podatak da Tajvan, koji je inače zemlja siromašna sa drvom, a znamo da je drvo osnovna sirovina za proizvodnju papira, zapravo uvozi otpad od papira da bi se u državi Tajvan mogla proizvoditi određena količina, odnosno ona potrebna količina papira. Osim papira, tu je plastika. Plastika je vrlo nezgodan dio otpada koji je bio nerazgradiv, odnosno vrlo teško razgradiv, pa onda stvara probleme i kasnije kod gospodarenja i odlaganja otpada. A plastika je inače materijal koji se da dobro reciklirati, dakle, za nekakve sekundarne namjene. Podrazumijeva li to i plastične vrećice? Pa to podrazumijeva i ove plastične vrećice, jer veliki udio otpada, komunalnog otpada, čini zapravo plastika koja, ako se ne selektira, čini velike probleme i kod biološke obrade, ako je to kasnije predviđeno za biološku obradu otpada, a isto tako čini velike probleme u termičkom spaljivanju otpada ako u njemu je sadržana veća količina plastičnog materijala, jer plastika može postati jedan od uzročnika stvaranja vrlo otrovnih sastojaka dioksina i furana ako se spaljuje. A vidimo da u svijetu veliki dio otpada se obrađuje spaljivanjem, dakle termičkom obradom, i tu mogu pod određenim uvjetima nastati te jako male koncentracije, ali vrlo otrovnih sastojaka koji su vrlo karcinogeni. Dakle, to je ta problematika vrednovanja. Da ne kažem da se može reciklirati aluminij. Veliki dio današnjega otpada čini aluminijska ambalaža. Dakle, i to je jedan proizvod, a za aluminij znamo da se troši relativno velika količina energije u proizvodnji, u sustavu proizvodnje aluminija. Staklo također je materijal koji je praktički bio nerazgradljiv, kojega se ne može ni termički obrađivati, a koji, ako se reciklira, da upravo predstavlja vrlo veliku uštedu energije, jer za proizvodnju stakla se troši po jedinici proizvoda velika količina energije. Dakle, to je ta vrednovanje. Odlaganje, to bi trebalo biti zadnja faza, obrada. Obrada danas u svijetu se nekako, ako želimo dati nekakve grube podatke za Europu, negdje 30% otpada se danas u Europi prosječno gospodari, odnosno odlaže na odlagališta. 30% cirka se obrađuje takozvanim biološkim obradama, to može biti anaerobna ili aerobna obrada, a cirka 30% termičkom obradom, spaljivanjem ili izgaranjem u posebnim postrojenjima, posebnim ložištima uz korištenje nastale energije. Dakle, Europa danas raspolaže sa cirka preko 600 postrojenja gdje se vrši spaljivanje otpada uz korištenje ili neka postrojenja bez korištenja energije. Velika prednost toga načina je što se bitno reducira, jako mnogo, odnosno najviše se reducira volumenski i težinski preostali otpad koji je onda nakon spaljivanja treba odlagati. Uz to se može koristiti energija, dakle, koja bitno reducira troškove zbrinjavanja otpada. Međutim, nije ni to baš bezazlen način, jer i tu ima određenih problema. Najprije kod spaljivanja, odnosno izgaranja, nastaju produkti koji odlaze u atmosferu, dakle štetni sastojci koji opterećuju atmosferu. Ono što sam već prije spomenuo, dakle, ako nije dobro projektirano ložište gdje se vrši to izgaranje i ako je veći udio plastike u tom otpadu, ako nije selekcija napravljena kako treba i predpriprema toga otpada, onda može doći do problema sa nastajanjem tih vrlo otrovnih spojeva dioksina i furana koji su vrlo karcinogeni. I moram reći da je to bio jedan od razloga daljnjeg porasta
izgradnje takvih postrojenja nakon 1900, dakle nakon 80. godina prošloga stoljeća, kada su zapravo razvijeni instrumenti koji su detektirali te vrlo male koncentracije, ali ipak i tim malim koncentracijama opasne spojeve. No, današnja tehnika raspolaže već sa tehničko-tehnološkim rješenjima gdje se izgaranje treba vršiti uz temperature koje su veće od 1200 celzijusovih stupnjeva. Postoje tehničko-tehnološka rješenja i sada imamo opet jedan porast gradnje tih energetskih postrojenja koja koriste i proizvode energiju na račun rekuperacije energije iz otpada. Recimo, Japan je najviše išao u tom području dalje. Računa se da je negdje prema nekim podacima preko 2000 postrojenja takvih u Japanu. Dakle, oni praktički ne rješavaju svoj otpad na neki drugi način, 80% rješavaju spaljivanjem, odnosno izgaranjem i rekuperacijom energije iz otpada. Jedan ovako primjer kako bi to izgledalo, evo radi slikovitosti na primjeru naše županije. Naša županija, ako uzmemo onu manju specifičnu emisiju otpada po stanovniku, dakle rekao sam 300 do 500, ako uzmemo negdje recimo po statističkim podacima 350 cirka kilograma po stanovniku godišnje, na 300.000 stanovnika koliko ima naša županija, to je godišnje negdje oko 100.000 tona otpada. A toplinska vrijednost, energetska vrijednost otpada prosjeku se kreće negdje od 8 do 12 megađula po kilogramu. Slikovito da to prenesem, to je negdje ekvivalent od 25.000 tona vrijednosti, toplinske vrijednosti loživog ulja, dakle tekuće goriva. 25.000 tona, govorim za županiju Primorsko-goransku. Ako želimo to pretvoriti sada u nekakve energetske vrijednosti, onda je to reda veličine toplinska snaga oko 30 MW, odnosno električna snaga raspoloživa iz tog otpada bi bilo oko 10 MW, dakle proizvodnje tijekom čitave godine. Neko će postaviti pitanje, dakle, zašto se to onda na svim mjestima ne radi? Moram reći da su to investicije vrlo visoke, vrlo intenzivne investicije i da se takve investicije ne isplati za manje količine otpada. A ovo što je recimo konkretno u našoj županiji, bi mogli reći da je to na nekakvoj granici rentabilnosti gdje se takvo postrojenje bi uopće moglo izgraditi. Dakle, mogli bismo i zaraditi na otpad. Kad ste već to pitanje postavila, Švedska koja je u Europi ima najrazvijenije sustave za termičko zbrinjavanje otpada, ovih dana je bilo u novinama podatak kako Švedska uvozi otpad iz Norveške i rješava probleme nedostatka, jer imaju prevelike kapacitete. Dakle, zbog kontinuiranosti proizvodnje trebaju imati dovoljne količine otpada, a sa velikim kapacitetima svojih postrojenja zapravo došli su u situaciju da u jednom trenutku sada nemaju dovoljnog otpada da drže postrojenja u kontinuiranom radu. Tako da, evo sad smo čuli podatak i bilo je u sredstvima javnog informiranja da uvoze otpad iz Norveške kako bi zadržali sad svoja postrojenja u kontinuiranom radu. Najbolje bi onda bilo da mi izvezemo nešto našeg smeća. Europa je negdje 30%, kao što sam rekao, obrađuje u prosjeku termičkom obradom, dakle spaljivanje uz rekuperaciju energije, negdje oko 30% biološkom obradom. Ta biološka obrada može biti anaerobna obrada, dakle gdje se otpad dovodi u anaerobne uvjete bez prisustva zraka i gdje se onda u takvim uvjetima u posebnim zatvorenim posudama, reaktorima, otpad raspada i pri tome nastaje opet jedan energent, a to je dakle bioplin koji u najvećem udjelu sadrži metan, plin metan. Taj plin se onda može koristiti opet u proizvodnju korisne energije, dakle za pogon nekakvih motora ili plinskih turbina koje onda generiraju električnu energiju.
Ukoliko bi bila poštovana tehnološka rješenja, odnosno mogućnosti koje su nam danas dostupne, posljedica koje smo svjedoci ne bi trebalo biti. Danas postoje tehničko-tehnološka rješenja. Druga je stvar koliko su ta rješenja skupa ili jeftina, ali mi tu kad govorimo o okolišu ne smijemo licitirati sa cijenom, dakle, nego jer je ljudsko zdravlje zapravo najdragocijenije i ako poznajemo nekakva rješenja koja se mogu implementirati, onda to svakako treba bez obzira na cijenu i ugraditi u takav sustav. Postoje li dvije istine? Naime, jedan dio struke uvjerava nas da emisije koje se ispuštaju u zrak nisu štetne, a drugi dio kaže da su štetne. Što je istina? Ne postoje dvije istine, jer tako samo je stvar tumačenja tih istina i kako je kojemu i kome u interesu da tako kažem istine interpretira. Dakle, struka može se točno odrediti i točno definirati koji su produkti koji nastaju prilikom rukovanja, prilikom obrade, prilikom odlaganja otpada opasni, koji nisu opasni. Stvari u tome samo da se primijene sve i iskoriste sve mogućnosti i zapravo i u toku izrade studije, u toku projektiranja, a i kasnije u toku samog manipuliranja sa otpadom, same obrade otpada. Dakle, sve to moramo poštivati da bi sveli na najmanju mjeru moguće posljedice. 100%-nog rješenja nema, to sam rekao na početku. 100%-no rješenje je samo ako ne stvorimo, dakle, otpad, odnosno 100%-no je rješenje samo ako ne stvaramo otpad. Što je nemoguće očekivati? Moramo smanjiti koliko je to moguće. Na izvorištu. A za to su potrebna ponekad, kao što sam prije rekao, i edukacija, a ponekad i sredstva prisila, to znači financijska prisila, da ljudi već na samom mjestu nastajanja se racionalno ponašaju, da selektiraju otpad, da ga ne odlažu na nepravilan način, a za to moramo priznati treba određeno vrijeme. Mislim da smo krenuli tim putem i nadam se da će to biti uspješno. Profesore Prelec, zahvaljujem vam na ovom razgovoru i nadam se da su vaše poruke čuli svi zainteresirani, struka, oni odgovorni, ali i građani. Hvala vam lijepa.